kapetani momčadi Dražene Ladiće i Ivan Tomić izmijenit će zastavice. Pozdrav sa sucima. Igrači kreću na zagrijavanje. Malo je ostalo do uzvrata drugih 90 minuta. Ovo će biti, nema dvojbe nikakve, potpuno nova utakmica sa drugačijim tijekom. Nadajmo se da je Kroacija spremna da može ponoviti ili još pokazati bolju igru od one u Beogradu, naravno sa pravom realizacijom. Vlak je hrabro izdržao ovaj tjedan otrovne strelice, ublazio je na pravi način beogradsku nervozu, pa na neki način i euforiju dva dana poslije i zadovoljstvo što se ipak završilo samo sa 1-0. Smirio je i, rekao bih, sveo u normalu. Vidjeli ste i sami kako je mirno dočekao izlazak na travnjak Maksimirskog stadiona. Sjajna je atmosfera u Maksimiru, zatvorene su svi ulazi prije 15 minuta. Još jedno samo upozorenje službenog spikera da nema nikakvih baklji, petardi, dimnih bombi, jer svaka takva nepodopština kažnjava se žestoko, žestoko od UEFA. Ljubiša Tumbaković, trener beogradskog sastava, bivši igrač od 64. do 79. godine, jedno vrijeme trener Radničkog pa Obilića, nešto kratko u Kuvajtu i od 90. godine je u tom klubu. Marijan Vlak prošao je kao vratar puno velikih iskušenja i utakmicama protiv beogradskog sastava. Može li večeras biti Vlak Ekspres, može li pregaziti parni valjak ovdje u Maksimiru? Evo još jedan put taktički postavki momčadi. Vidite i sami, dakle, Krznar, Šimić, Jurić, to su trojica posljednjih igrača. Možda će Krznar još biti malo na boku, a Jurić zapravo biti taj povučeni igrač iza vezne linije u kojoj će veliki posao morati obaviti Mujčin, Prosinečki i Marić. Cvitanović i Viduka bit će dva naša najisturenija napadača. Petoricu igrača u obrani rasporedio je Tumbaković. Taševski je zadnji čovjek obrane, ispred njega Bini. Pokušat će parirati našima Tomić, Vukićević i Trobok, koji bi trebao pratiti Roberta Prosinečkoga, a najistureniji njihov napadač bit će u ovoj utakmici Obradović. Sretno, dečki u plavim majicama. Odmah traži Vesije tamo da se izmire Prosinečki i Obradović. Neće dopustiti niti jedan žestoki dvoboj. Vrlo strog sudac koji striktno primjenjuje nogometna pravila. Slobodan udarac za Jurića. Traži Jurčić ubrzanje igre i odmah poziva Vesije tamo Obradovića. Žestoki pressing već na drugoj strani. Počinju mala koškanja tamo Marka Viduke, Silvija Marića, pa Prosinečkog. Stigao je tu jedin Mujčin. Jurčić traži od Viduke da se povuče i evo kako se otvorilo u prvih 30 sekundi u Maksimiru. Ako će tako zagrebački sastav biti agresivan u igri, onda bi to mogla biti prava velika nogometna večer. Jurić. Novi pokušaj za Marića. Jurčić. Dobar skok i to je bio prekršaj Vukićevića. Prosinečki odmah kreće. Mučin, ponovno Prosinečki. Jurić. Zbijena je Partizanova momčad već u ovoj prvoj minuti, odmah na onaj dio igrališta koji njoj pripada. Stoji Savljević, Svetičić. Stigao je to spasiti sve Jurčić. Nema prekršaja Krznara. I odmah upozorenje za našeg braniča. Želi držati pod kontrolom utakmicu od prve sekunde francuski sudac. Žali se Stoji Savljević tamo na ozljedu, međutim traži
Vesijerda, Vukićević krenje sa napadom. Obradović, Krznar, Stojsavljević. Prekršaj Stojsavljevića. Prosinečki. Šimić. Prejaka lopta za Mujčina. Prekršaj Šarića. Tomić. Obradović. Ponovno Tomić. Marić. Prosinečki, Mujčin, Jučić, Šimić, Marić između dvojice. Jurić, Šimić. Bolić je uz Marića. Dosta prostora Marić i ovo prekršaja Bolića. Prosinečki traži tu loptu, ima dosta prostora. Tamo Šarić je na desnom boku sam. Šimić. Marić, pored njega je Taševski. Ostaje napad zagrebačkog sastava. Jurić. Viduka između trojice i evo prvi puta u dodiru s loptom vratara Partizana Kralja. Sabo. Krstajić. Ne može Obradović do te lopte. Juri započinje novi zagrebački napad. Peta minuta prvog dijela u tijeku. Šarić, jedan od najboljih u zagrebačkom sastavu u Beogradu. Slobodan udarac. Blizu mjesta događaja Vesijer. Povlači se malo Mujčin, ide pred vrata Kruno Jurčić, koji je dobar skakač. Obradović. Jurić. Može biti opasno. Trobok. Obradović malo je pobjegao Šimiću. U sredinu dolazi Tomić. Vidi ga na vrijeme. Tomić i brani Ladić. Prvi puta Prosinečki. Može li se to raščistiti? Konačno Jurić. Prva opasna situacija pred vratima. Šesta minuta. Marić. Još jedno potezanje za majicu, pušta prednost sudac Šimić, Prosinečki. Šimić, Viduka, tu je bio Trobok. Šarić i najjednostavnije rješenje je loptu prema Ladiću. Pogledajmo još jedan put u situaciju. Šesta minuta, prva prigoda Tomiće i sjajna reakcija Dražena Ladića. Taševski. Pritišće odmah Cvitanović. Tomić. Obradović. Pobjegla je lopta već izvan igrališta. Šimić. Mujčin. Tomić ne ispušta niti jednog trenutka iz pogleda Prosinečkog. Prekršaj Prosinečkog. Evo
klupe sa pričuvama zagrebačkog sastava. Za sada mir. Dobar skok Šimića. Prosinečki. Dobro su pokriveni svi njegovi su igrači, nema pravog rješenja. Evo pokušat će sa Mujčinom. Marić ulazi Viduka u sredinu. Viduka, Viduka i da vidimo, nema 11 terca. Nema 11 terca. Što više, mislim da Francuz pokazuje da je to kontra prekršaj. Vjerujem da ćemo tu situaciju vidjeti nešto kasnije. U međuvremenu kreće akcija Partizana na drugoj strani. Pogledajmo još jedan put. Fino proigravanje Marića. Nije podignuta zastavica tamo. Nema zaleđa i to je bio dvoboj. 1-1. Pitanje je li ta odluka Francuza dobra. Cvitanović. Vukićević. Obradović. Dobro intervenirao Jurčić. Cvitanović ima sada dosta prostora. Bolić. Obradović. Trobok. Vukićević. Stojsavljević. Prekršaj nad Trobokom. Ne, ipak lopta sa strane za Kroaciju. Šimić. Marić i Bolić. Dobio je Marić Boliću, barem za kratko, ide na prvu vratnicu Cvitanović, Viduka i kasni na loptu Marko Viduka. Pola koraka je nedostajalo, bio je tu i Svetlić ispored njega, pokazuju sudci da će to biti prvo ubacivanje iz kuta za zagrebački sastav. Mujčin traži tu loptu. Prepustit će ipak, to čini se Prosinečkom. Jurić raspoređuje sve svoje suigrače, šalje pred vrata tamo na 20 metara i Darija Šimića. Jedinio Silvio Marić tamo u 5 metara ispred kralja. I opet Francuz traži da se međusobno razdvoje igrači. Viduka i Krstajić. Raste nervoza, možda to može pomoći našoj momčadi. Prosinečki na prvu vratnicu, raščistio je sve Vukićević. I da vidimo što je sada pokazao Vesijer. Vidio je tu prekršaj Silvija Marića. Vidio je tu prekršaj Silvija Marića, čudno je kako malo nije vidio onaj, kako je malo prije zapravo vidio onaj prekršaj Marka Viduke kad ga mi nismo vidjeli ovako sa tribina. 10 minuta je prošlo u prvom dijelu, vidite i sami, nema pogodaka u Maksimiru. Jurčić. Mujčin. Stojsavljević. Marić pa Jurčić, Cvitanović. Mujčin. Krznar. Ispred njega je Svetličić. Još uvijek Krznar, stiže u pomoć Mujčin. Šarić. Prosinečki. Prati ga Krstajić i znao je Prosinečki što će se dogoditi. To mora biti žuti karton. To mora biti žuti karton. Je na nogu start Krstajića i da vidimo hoće li to biti još jedno zadnje upozorenje. To je start s leđa. Francuz progledava kroz prste Partizanovim igračima. Još jedan, rekao bih, krivi potez francuskog sudca. Vidjet ćemo hoće li mu se to osvetiti u utakmici. Prosinečki, ispred njega je Obradović. Prosinečki, još uvijek Prosinečki, Prosinečki i mirno može da lopte kralj. Šimić. Šarić. Još uvijek Šarić. Mujčin. To je njegova pozicija. Prošao je Vukićevića, zaboravlja onog tu Viduka. I evo da vidimo Marića. 1-0! 1-0 Silvio Marić! 13. minuta prvog dijela. To je ono što treba Kroaciji. Silvio Marić promašio je toliko toga u Beogradu. I evo ga konačno na pravom mjestu iz onog takozvanog otpatka, iz odbijanca, pronašao je pravi put do Partizanove mreže. Lakše se diše ovoga trenutka u Maksimiru, lakše se diše u Hrvatskoj.
oduševljenje na maksimirskim tribinama, oduševljenje u svečanoj loži. Rezultat je izjednačen. Pogledajmo još jedan put. Mojčin, pa malo petom Viduka, pa pripomogao je i Cvitanović i konačno Silvio Marić. 1-0, tko kaže da je 13. nesretna minuta? Ma sretna je, prekrasna je. Otvara se, događa se ono što smo toliko priželjkivali, pogodak u prvih 15-20 minuta. Lakše će biti sada igrati ovdje u Maksimiru. Tresu se maksimirske tribine, neće biti ugodno izdržati plavi pakao igračima Partizana. Marić, možda je to prigoda da se sada još jednom dodatnom pojačanom agresivnošću iskoristi ova situacija. Stoji Savljević. U sukrznar, tu je Jurčić i lopta će biti za Kroaciju. Dvadesetdvogodišnjak koji je bio u središtu pozornosti nakon one beogradske utakmice. 4 čiste situacije imao, ali evo, otvorilo se na najljepši mogući način ovdje sada. Taševski, nema drugog rješenja, najjednostavnije je dati predah obrani. Šarić, Marić, već ima jedan teži prekršaj. Viduka i Taševski, Viduka u sredinu ide Cvitanović. Ko će doći iz pozadine? Krznar. I ostavljena lopta za Mojčina. Mojčin, evo još jedne prigode, 2-0! 2-0 Cvitanović! 15. minuta! Rekao sam da je to trenutak koji treba koristiti. Sada se može sve riješiti ovdje u Maksimiru. Igor Cvitanović! Još jedan od onih igrača kojeg smo toliko spominjali prije tjedan dana u Beogradu. Dva igrača, dvije velike snage zagrebačke momčadi. 2-0, tko se tome nadao, tko je to priželjkivao? Nema onog velikog semafora u Maksimiru, promijenit će se za koji trenutak. 1-2-0, Kroacija je napravila pravi podvig u ovih 15 minuta. Krznar, pa još jednom Mujčin, čovjek džoker, čovjek iznenađenja i onda prekrasna završnica za zagrebački sastav. Fantastična reakcija Mojčine sa onom svojom lijepom, finom, lijevom nogom pronalazi kao na tanjuru, poslužuje Igora Cvitanovića. Igor rijetko postiže pogotke glavom, ali ovaj će zasigurno pamtiti. Svetličić, Stoji Savljević. Nosimo loptu Krznar, ali Vesije je tu. Vesije misli da je ipak bilo malo prekršaja. Evo Marijana Vlaka, kakav li je kamen pao sa njegovog srca. Kakav li je težak kamen pao sa njegovog srca, ali on zna, on je iskusni nogometni djelatnik. Prošao je velika iskušenja. Treba smiriti momčade, treba je pripremiti. Još se puno igra do kraja. Nije prošla, zapravo jeste tek jedna četvrtina ovog drugog dijela utakmice. Ali kad se ovako bodri sa tribina, kad ovakva podrška, onda vjerujem da nitko ne može ugroziti ovu Kroaciju. Tumbaković je odmah jasno reagirao, poslao je praktički sve svoje igrače na zagrijavanje. Nakon 2-0 ovdje više nema što tražiti, ne može se braniti, može imati 6 igrača u obrani, ali Kroacija je tako raspoloženo, tako fino krenula. Dvije prigode, dva pogotka, sjetite se samo Beograda, 7 prigoda, niti jedan pogodak. Najavljivali su zagrebački igrači da je moguće to, da se iz tri puta pogodi. Kamo sreće da vidimo još koji pogodak u mreži Ivice Kralja. Viduka. Krstajić, odnio mu je loptu Šarić. Ima slobodnog Marića, malo je previše htio sada Šarić. Prosinečki u zaleđu Silvio Marić.
Svetličić. Bolić. Savo. Krstajić. Još jednom dobro. Starta na njega Šarić. Otvara mogućnost da lopta dođe do Prosinečkog. Prosinečki, prati ga Tomić. Viduka. Jednom je već prošao Taševskog. Prosinečki. Šarić. Marić. Radilica, trkač zagrebačke momčadi. Marić. Marić ide sa Marić. Još jednom Francuz Jenjem, još jednom poklanja loptu Partizanu. Pokušao je Marić zaobići svog čuvara, međutim Francuz misli da je to bila čista situacija. Cvitanović, lakog koraka Cvitanović, nema drugog rješenja jer ostao je ležati pred vratima Silvio Marić. Sve će, vjerujem, biti u redu sa Silvijom Marićem. Pogledajmo još jedan put tu situaciju. Fino je prošao Silvio Marić i onda na njega ide Sabo. To je po meni osobno bila čista situacija. Tu se morao svirati indirekte i otvoriti nova prigoda zagrebačkom sastavu iz prekida. Ali što je tu je, Kralj vraća loptu u igru. Evo igrača sa klupe beogradskog sastava koji se zagrijavaju. Mučin, Krstajić, Obradović, prati ga Dario Šimić, pored njega se ne može tek tako proći. Sve će biti u redu sa Silvio Marićem, vraća se ovoga trenutka u igru. Šarić, Viduka, Tomić, Krstajić, Sabo, odnosimo loptu Mučin. Taševski, Jurić, ne može do lopte Cvitanović. Svetličić, stoji Savljević. Trobok pa Vukićević. Mala pomoć sada sudca Mujčin. Jaki for, ali tu je Cvitanović. I stiže ipak na vrijeme Bolić, ali samo za kratko. Mujčin, Marić. Ima ga po cijelom travnjaku, Marić, Bolić, opet odnosena lopta bez prekršaja, Vukićević, Tomić, ali tu je Mujčin. Pas, sve prisutni Jurčić. Igor Cvitanović, očekujemo onu njegovu poznatu dugačku loptu pred vrata, ali se mora pričekati dolazak Krune Jurčića, to će lopta ići na njega, on je prvi skakač u tom cijelom nizu, intervencija Bolića, pa stoji Savljević, Svetličić. Kudikamo povučeni u ovoj utakmici nego prije tjedan dana, dobar skok Jurića. Stoji Savljević i sada žestoka reakcija Mujčina. Slobodan udarac za Tomića. Sjajno se kreću zagrebački igrači, tako da vidite i sami, Tomić nema drugog rješenja, nego jednostavno mora predati loptu suparniku. Svetličić. Već je izašla lopta izvan igrališta. Mujčin. Dobra zamisao, ali nije mogao do te lopte krznat. 23. minuta prvog dijela je u tijeku. Trobok. S
Svetličić. Vukićević. Prekršaj Jurčića. Obradović. Njega je Šimić. Stiže tu pomoć i Marić. I Marić odnosi tu loptu. 4-4. Marić. Mujčin kroz dvojicu. Može li Viduka do lopte? Viduka protiv Taševskog. Viduka i sam još uvijek. Marko Viduka. Marko Viduka. 3-0! 3-0! 24. minuta. Već sam se uplašio da će zakomplicirati tu situaciju pred vratima Marko Viduka, ali i Viduka se iskopljuje za one svoje dvije grede u Beogradu. 24. minuta, parni valjak je pregažen od plavog stroja. Parni valjak je pregažen od parnog stroja. Plave su baloni, zastavice, sve što postoji ovoga trenutka. O zraku, 3-0. Pogledajmo još jedan put. Taševski ima od početka velike muke sa Markom Vidukom. I Viduka iz super, super teške situacije. Suprotni kut Ivice Kralja. Kroacija 3, Partizan 0. Kroacija je ostvarila veliki, veličanstveni rezultat. Još nije prošlo niti 25 minuta od uzvratu ovdje u Maksimiru. Imam li pravo, smijem li podsjetiti na rekordne zagrebačke pobjede protiv Partizana u onom bivšem sustavu? 4-0 71. 5-1 80. 59. 4-1 i tako dalje. Možemo, mislim da možemo ovdje otići još korak dalje i da možemo srušiti sve rekorde svih rekorda. Slobodan udarac za Tomića, ovo je opasna situacija, prisjetimo se kako dobro to radi po najbolji Partizanov igrač, kapetan i Partizana i mlade jugoslavenske reprezentacije, ali puno i naših igrača tu u prostoru ispred Ladića. Raščistio je Šarić, prosinečki, Sabo. Stoj Savljević sada na lijevoj strani, Svetličić. Ali Marić i da vidimo prekršaj Krune Jurčića. Marić, Cvitanović, Viduka, tri najisturenija čovjeka u plavim majicama, tri strijelca. Slobodan udarac za Tomića, može se pucati izravno prema vratima. Skočio je Šimić, pa onda su se spetali tamo Stoj Savljević i Krstajić i evo konačno lopte kod Jurića. 16 godina profesionalne karijere, preko 1000 utakmica, sam kaže da je ovo najvažnije i najveće u njegovoj karijeri. Cvitanović. Bolić, opet poklonjena lopta Mujčinu. Mujčin i novi prekršaj s leđa i da vidimo hoće li biti sada žuto kartona i za Bolićane. Zbog one radosti tamo Marka Viduke. Preagresivne po mišljenju francuskog sudca. Viduka je dobio žuti karton, ali vidite i sami koliko u zastupnih prekršaja istih igrača beogradskog sastava, ali još uvijek nema žuti kartona za njih. Mujčin, Marić, neuhvatljiv za igrače u crno-bijelim majicama. Mujčin. Traži loptu prosinečki. Jurić. Mujčin. Fino se otvara Šimić. Šarić. Zaustavlja ga za kratko Krstajić. Šimić. I to je prekršaj Krstajića. Slobodan udarac za Prosinečkog. Tri strijelca su na rubu prostora Partizana. Šarić. Dalje naš napad. Opet će to Šarić prepustiti Cvitanoviću. Vukićević prati Jurčića.
Ali sada kreće druga kombinacija prema Šariću. Ovo su vježbali zagrebački igrači na treningu. Jurčić nije uspio dobro zahvatiti loptu glavom, ali i to je bila dobra, fina prigoda. I na taj način se, dakle, može ugroziti Partizanova vrata. 29. minuta prvog dijela u tijeku. Croatia Partizan 3-0. Obradović. Šimić pa stiže u pomoć Jurić. Prije toga je zaustavljena igra jer je to bio prekršaj Obradovića. Slobodan udarac ponovno Prosinečki. Dobio je malu poštedu nakon onog beogradskog nastupa, ali je, kaže Vlah, ponovno Oran spreman za velikih 90. Sada već 61 minutu u Maksimiru. Mujčin, Cvitanović, ne može do te lopte Krznar, Taševski. Kralj. Taševski. Stoj Savljević. Savo. Tomić. Došao je Jurčića. Obradović. Nije se razumio sa Svjetličićem. Šimić na pravom mjestu. Bolić. Svjetličić. Tomić. Vukičević. Stoj Savljević. Može do te lopte Ladić prije Obradovića. Cvitanović. Trobok. Svetličić. Prekršaj Jurčića. I da vidimo poziva Vesije tamo Darija Šimića. Hoće li to biti žuti karton za njega zbog međusobnog potpizanja sa Obradovićem? Evo drugog žutog kartona za našu momčad. Tomić. Volić. Dobra reakcija Marića. Cvitanović. Usamljeni Mujči naprijed. Prosinečki, kreće Šarić, Prosinečki to vidi, Šarić može li prije Krstajića do lopte i Krstajić drugo ubacivanje iz kuta za Kroaciju. Dražen Ladić kao pravi kapetan ide tamo prema Marijanu Vlaku da pokupi nova upozorenja i vjerojatno savjete za Jurića Šimića. Jurčića Cvitanović će sada biti izvođač s ove druge strane. Cvitanović, Jurčić ide na prvu vratnicu, ali tu je Vukičević, Trobok, Prosinečki. Dobra lopta za Cvitanovića. Cvitanović na drugoj vratnici je Viduka i ovo je bilo, rekao bih, u padu, primljena lopta na glavu. Ostaje 3-0. Taševski započinje novi napad Partizana. Tomić. Krstajić. Krznar stoji Savljević. Još uvijek lopta za jugoslavenskog prvaka. Svetličić. Pogodio je Mujčina. Dobro se otvara Vukičević. Stoji Savljević. Na odstojanju ga prati Krznar. Stoj Savljević, Ladić, tko je na drugoj vratnici, ne želi ništa riskirati Šarić i prvo ubacivanje iz kuta za Partizan. Možda nije bilo potrebe za takvom paničnom reakcijom, ali Šarić je iskusan igrač, vjerojatno je i sam najbolje procijenio ubacivanje iz kuta za Tomića.
2, 4, 5 igrača je u prostoru ispred Ladića, dvojica su još tamo izvan 16 metara, čekaju rasplet situacije. Stoj Savljević ide na prvu vratnicu, ali tu je bio Goran Jurić. Trobom, Prosinečki. Prosinečki, može li se brzo razviti zagrebački napad? Cvitanović ide prema njemu, Svetličić. I pobjegla je lopta malo preko noge Igoru Cvitanoviću. Taševski. Vulić. Vukićević. Stoj Savljević, Prosinečki. Krasan potez Roberta Prosinečkog. Tomić. Trobok. Taševski. Sabo. Cvitanović i Sabo, Prosinečki, Viduka, pa iz pozadine Mujčin, 3 protiv 5, Prosinečki, hoće li sam krenuti Prosinečki, i sačekao je Cvitanović, ali je Cvitanović otišao iza njegovih leđa suviše i propala je možda još jedna lijepa prigoda zagrebačkog sastava. Sada treba biti oprezan Vukićević. Trobok, pravi trenutak u bloku Viduka. Viduka. Sabo. Bolić. I Sabo je tamo, čini se, udario Cvitanovića u trenutku dok nije bilo lopte. Vidio je to francuski sudac. Svetličić. Jurčić. I novi prekršaj pokazuje Vesijev. Čini se da njegove procjene prekršaja večeras nisu na pravom mjestu i sve češće on vidi sam ono što ne vidi 33.000 onih koji su na tribinama Maksimirskog stadiona. Slobodan udarac za Tomića. Razgovarao je tamo francuski sudac sa Sabom i Cvitanovićem. Tomić, opasna lopta u sredini. I sada je to slobodan udarac za Kroaciju. Ili je to suđen 11 terac, ma ne mogu vjerovati. 11 terac, pokazuje Vesije, Ladić to nikako ne može prihvatiti. Pogledajmo još jedan put. Tomić, što se tu dogodilo? To je bio start na loptu, gdje je tu bilo povlačenja, gdje je tu francuski sudac vidio eventualno igranje rukom. Moram priznati da se to nigdje ne naslučuje, da pače Obradović je pogođen u ruku tu i nevjerojatno kakva je to procjena francuskog sudca. Rekao sam, nekoliko puta upozorio na čudne procjene slobodnih udaraca, ali ovo je uvjerljivo najčudnija odluka koju smo do sada vidjeli. 37. minuta, 11 terac, Ladić traži dugačku koncentraciju. Kazneni udarac za Partizane. Tko je tamo? Stoj Savljević, čini se, ili Vukićević. Teško je vidjeti, Obradović je tu, puno je igrača. I Ladić nije spreman, nije ni bilo znaka sudca. Još je bilo tamo naguravanja Obradovića, Jurčića. Vesije vraća loptu ponovno na 11 metara. Ladić je veliki majstor u obranama 11 teraca, ali 11 terac je udarac koji nije lako skinuti. E, Ladić je to uspio prvi drugi puta! Jeste! Bravo, Dražane! To je to! Trebao je, tražio dugu koncentraciju i pronašao je! Ma možemo li još sada odmah kazniti sve to? Marić! Šareć, to će biti akcija, će se nastaviti, bit će žuti karton kasnije, ali idemo. Prosinečki. Prosinečki gurnuće loptu u avu da bi se ukazala pomoć. Žuti karton za Saba. Prvi za beogradsku momčad, ostaje 3-0.
38. minuta. Nives je, nije uspio pomoći Partizanu, da tako kažem. Pogledajmo još jedan put. Vukićević, Ladić u pravu stranu. Sjajna reakcija prvi puta i onda iz drugog pokušaja još jedan put, iako je išao na tu loptu. I Mojčin 3-0. Novi, veliki, pravi poticaj za zagrebački sastav. Još će se ukazati tamo pomoć Šariću. Ne dopušta francuski sudac da uđu u liječnici. Nastavljena je akcija. Marić. Marić, tu je Taševski pored njega. Marić pa Sabo. Nije uspio ukrasti loptu Viduka. Trobok. Objegao je Jurčiću. Tu su Jurić, pa to je Šimić. Ježi Trobok na stranu. I Jurić konačno izbacio loptu izvan igrališta. Još uvijek leži Daniel Šarić. I sada pokazuje na kraju ipak Gilles Vessière da će to biti prigoda da mu se ukaže pomoć. Ali evo još jednog od junaka ove utakmice. Barem u ovih 40 minuta Dražen Ladić skida 11-terac Vukićeviću. Kao pravi kapetan čuva svoja vrata i čuva tu veliku kapitalnu prednost Kroacije. Upozorio sam na francuskog sudca da je bio izrazito pristran u utakmici Olimpika i Zagreba prije nekoliko dana u prijateljskom dvoboju. Evo, moram to iskreno priznati, nakon ovih 40 minuta mislim da ćete se svi osobno složiti sa mnom da se to pokazuje na određeni način i ovdje. Krstajić raščišćava Marić, pa Mujčin. Malo riskantno, ali ipak uspješno. Prosinečki. Pored njega je Svetličić. Krstajić. Tomić. Vukićević, Trobok. Čeka otvaranje Obradovića. Pravi trenutak. Šimić. Marić. Nema jednostavno nikakvih mogućnosti beogradski sastav da ugrozi Ladićeva vrata, osim ovakvih sudačkih pomoći. Sjetite se samo one jedne situacije na početku, 6. minuta. Tomić, tu je Ladić sjajno reagirao, intervenirao, obranio i od tog trenutka krenula je nezadrživo Kroacija. Sve svoje prigode je praktički realizirala i došla do te velike, velike prednosti od 3-0. Kompletan je zagrebački sastav. Taševski, Bolić, Svetličić. Prošao je Cvitanovića, pa zatim i Krznara, ali je otišao sa loptom izvan igrališta. Teško je pronaći sve mjesta na kojima nema onih koji bi željeli vidjeti ovu utakmicu. Vidite i sami kako su natrpane maksimirske tribine. Rekao sam da ima 100.000, vjerojatno bi ih bilo toliko ovdje. Vidite i sami da su pustili suci da se igrači zagrijavaju pored same aut linije, a ne kao što je to uobičajeno izvan, odnosno iza vrata, ali i to je pitanje njihove procjene. Mujčin navukao je trojicu na sebe, Marić, ali stiže Svetličić, pa onda traje akcija dalje. Cvitanović, Marić u sredini, 4-0. 4-0, Silvio Marić, 42. minuta. Marić, drugi njegov pogodak. Partizan je rasturen, Partizan je pregažen u 42 minute. Kakva je to radost na maksimirskim tribinama. Mislim da će svi oni koji su imali to sreću da dođu do tog zlata vrijednog papira pamtiti ovo za cijeli život. Silvio Marić, Igor Cvitanović, majstorski je sačekao da uđe unutra Svetličić, da ne ostane u zaleđu, u kojem slučajem Marić, i onda gurno samo loptu onako kako on to fino zna, zavrnuo je i Mariću nije bilo teško. 4-0, Kroacija vodi u 42. minuti. Ma sad moram reći ono što je Robert Prosinečki rekao istog trenutka kada je izašao iz plaćionice. Nemojte se brinuti, dat ćemo im 5 komada u Zagrebu. Mara, budi miran, rasturit ćemo ih.
Savo. Tomić. Jurić je gospodar obrane, teško ga se prolazi. Mujčin, Šarić, Taševski. Ponovno Sabo. Tomić. Probo. Polić pa Svetličić. I evo Cvitanovića. Cvitanović može pobjeći Svetličiću, ali ipak spretnost Partizanovog braniča. Stoj Savljević. Tu je Krznar, pa Viduka i Svetličić. Na kraju Vesije pokazuje da je to prekršaj. Marić. Ali prekršaj sada za naše dečke. Mujčin. Dvije minute su do kraja, dvije minute za ovacije zagrebačkim nogometašima. Jurić. Bezbrojne zagrebačke radio stanice danas su cijeli dan stvarale atmosferu, davale priliku svojim slušateljima da prognoziraju rezultat. Mislim da nitko nije se usudio procijeniti da će 4-0 biti nakon prvih 45 minuta. Bilo je onih koji su toliko hrabro i srdačno rekli u jednom trenutku da će istetovirati svoje ime na leđima onog igrača koji presudi utakmicu. Pa za koga se odlučiti danas ovdje? Za Marića koji je otvorio i zatvorio seriju vjerojatno prvog dijela, ili Igora Cvitanovića koji je donio taj drugi pogodak Zagrepčanima, drugi toliko priželjkivani pogodak, pa Marka Viduku ili Dražena Ladića koji je obranio 11-terac u trenutcima kada je malo pala bila stala zagrebačka momčad, željela mirno organizirati igru i dobila neočekivano beogradska ekipa poklon francuskog sudca Žila Besijera. Četrdeset peta minuta je istekla, ostaje dakle samo ono vrijeme. Francuskog sudca Svetličić. Stoji Savljević, nosi mu loptu Krznar. Marić. Cvitanović. Lopta u noge Obradovića, ali tu je Jurić. Jurić kao pravi lav. Mujčin. Jurić je krenuo i u napad da pomogne momčad i evo mu zasluženo pljeska. Ne žuri jasno Krznar i da vidimo sada Vesije ide prema njemu. Sada će konačno on reagirati i tražiti od Partizanovih igrača. Da vidimo tko je to bio, netko je uzeo loptu i na taj način zaustavio igru. Je li to onaj mladi Ilić koji je ušao u utakmicu i posljednje upozorenje iza njega sa brojem 11. Dakle, Isa Ilović je strijelac onog jedinog Partizanovog pogotka u Beogradu, ali za ovakvu situaciju on je igrač koji je službeno prijavljen u zapisniku. Mogao je dobiti žuti karton, još jedan put je pošteđena beogradska momčad. Sjajno se predstavila Kroacija, Marijan Vlak je na neki način riskirao uvođenjem Mujčina, ostavljanjem obrane na samo trojici igrača, ali Marijan Vlak je, složili su se to svi koji prate nogometna zbivanja, veliki taktičar, čovjek koji je sjajno snimio Partizanovu igru, sjajno postavio zagrebačku momčad prije tjedan dana i ovdje je dobio punu satisfakciju nakon prvih 45 minuta. Ostanite s nama, cijenjeni gledatelji, predahnite, popite nešto, vratit ćemo se za 15 minuta ponovno u Maksimir na veliku nogometnu feštu i večer. I za koji trenutak počet će drugih 45 minuta u momčadi Partizana, jedna zamjena. Čini se da je izašao
igrač sa brojem 4 Tomić, ali ja Tomića vidim dolje na travnjaku, tu nešto nije u redu sa tim pokazivanjem. Sa brojem 11 je ušao Isailović. Mislim da nema Obradovića sa brojem 16 i za koji trenutak ustanovit ćemo ko je ušao još sa brojem 22, to je Saša Ilić, a umjesto, mislim, sa brojem 12 Troboka, ali provjerit ćemo to za koji trenutak. Sigurno je da su u igri Isailović i Ilić, a za koji trenutak Obradović je... Obradović je izvan igrališta i vidjet ćemo koji je to drugi igrač koji je zamijenjen u beogradskom sastavu. U zagrebačkoj momčadi naravno nema niti jedne promjene, nema niti razloga jer savršeno je funkcionirao plavi stroj u prvih 45 minuta. Prekršaj Bolića. Prosinečki polako ide prema toj lopti. Jurčić se prikrada 16 tercu. Nema razloga Kroacija da forsira, da žuri. I rezultat i vrijeme su na njezinoj strani. Prosinečki. Raščistio je Bolić. Mujčin pa Šarić. Još uvijek Šarić između četvorice. Šarić prolazi, Šarić i dobar udarac. Fini pokušaj. Fini pokušaj, dobro je da se razbije trema početka drugog dijela. 50. sekunda, Daniel Šarić, 4-0 je i dalje za Kroaciju. Mujčin. Slobodan udarac Saba. Prosinečki, prati ga Tomić, raspet iščekuje Krstajić i novi prekršaj, slobodan udarac za Prosinečkog, ide Cvitanović prema toj lopti, evo reakcije Tomića, žuti karton iza njega. To je dobro da se počinje osjećati nervoza odmah na početku drugog dijela. Dogovor Prosinečkog i Cvitanovića. Prosinečki na drugu vratnicu, malo prebrzo je ušao tamo Silvio Marić. Sabo. Krstajić. Isailović i Šimić, prekršaj Šimića. Slovan udarac za Tomića, drugi zamijenjeni igrač u Partizanovoj momčadi je Dejan Vukićević, igrač sa brojem 7 koji je puno trčao u sredini, radio zajedno sa Tomićem, ali koji jednostavno nije ponudio niti jednu pravu kvalitetnu loptu za isturenog Obradovića. Krstajić, Sabo, Taševski, Bolić. Isailović. Odnosi loptu Prosinečki, ali još uvijek Isailović. Silvio Marić. Prekršaj je to bio, pokazuje Vesier. Svetličić. Bolić. Može biti opasno. Ipak Jurić. Cvitanović. Pored njega je Svetličić, u sredini Viduka, iz pozadine dolazi Mujčin. Mujčin. Još uvijek Mujčin.
I zakomplicirao je malo tu situaciju Ilić. Stoj Savljević. Prekršaj sada Prosinečkog. Ilić. Ide prema njemu Jurić, tu je i Krznar i do lopće će najprije doći Ladić. Igrači moraju biti oprezni, bit će dosta ovih sitnih povlačenja sada i udaranja u trenutku kad sudac ne vidi. Pokušat će jasno Partizanovci sve napraviti, ne bili barem opteretili zagrebačku momčad sa kartonima. Viduka požutovano, Cvitanović. U sredini je Marić i Cvitanović je želio odmah iz prve odigrati, ali spasio je za kratko Taševski. Šesta je minuta drugog dijela. Marijan Vlah je poslao trojicu igrača na zagrijavanje. Želi ih imati spremne u svakom trenutku da mogu ući u igru. Cvitanović, Svetličić, Pamućin, Sabo, Marić, Šarić. Jurić, ne želi ništa riskirati Jurić, odmah šalje u vatru loptu za Marića, Šarić, Šimić, ponovno Šarić, između dvojice i opet mudro pravo rješenje i povlačenje za majicu Ilića. Neću više prozivati francuskog sudca jer toliko je takvih prigoda bilo za žuti karton i opet jasno samo upozorenje. Novi slobodan udarac za Prosinečkog. Sinečki želio je iznenaditi kralja, izdao je udarac prema vratima, ali lopta je otišla malo preko noge. Šarić. Marić, Cvitanović otvara prostor, Marić pobjegao je Boliću, Cvitanović je bio u zaleđu, mora ga je sačekati malo Cvitanović. Pored njega je Taševski. I ostaje lopta za Kroaciji napad. Ponovno Marić. Marić, može li se prekršaj izvoditi tu na rubu 16 metara? Ne, pokazuje Francuz da se igra dalje. Krstajić. Isailović, stići će to, vjerujem, zatvoriti Jurić. Ako ne, na drugi način, onda uzbacivanjem lopte iz kuta. U međuvremenu je podignuta bila zastavica ovamo sa strane. Bešabana, da li je Vesije prihvatio njegovu sugestiju, to bi trebalo biti ubacivanje sa strane. I to za Kroaciju. Prosinečki, još uvijek je Tomić uz njega. Jurčić. Prekrasna atmosfera na Maksimiru bez jedne primjedbe, vjerojatno za sada europskog delegata Heinza Fallera. Vraća se u pomoć obrani Marko Viduka, Jurić. Trobok i Mujčin. Već je naprijed Krznar. Prošao je Svetličića, opet povučen za majicu Krznar. Slobodan udarac, prava prigoda za udarac prema vratima. Robert Prosinečki je upravo majstor iz ovakvih situacija, ali jasno i Igor Cvitanović, da vidimo... Vesijeja, samo još jedno upozorenje za beogradskog branića, evo direktora Partizana Nenada Bljekovića. C.
Cvitanović i Prosinečki, dvojica igrača samo u obrambenom zidu, trojica u plavim majicama unutar 16 metara ispred kralja. Cvitanović će ipak biti izvođač, Viduka je povučen tamo za majicu prije nego što je uopće krenuo. Jurčić ide na prvu vratnicu, Jurčić i dobro je to zamišljeno bilo, ali pokazuje Vesije onim svojim poznatim čudnim kriterijem da je to bio prekršaj u napadu. Vidite i sami Marijana Vlaka koji je miran kao što je bio miran i ono u prvoj utakmici u Beogradu, znao je kakvu momčad ima, kakvu kvalitetu na raspolaganju, dobro je procijenio Partizanovu snagu i bio čvrsto uvjeren da može proći ovaj sastav. Tomić, Ilić, prekršaj Jurčića i pogledajte sada, to će biti žuti karton. Treći žuti zagrebačkog sastava, među vremenu izveden je taj slobodan udarac, krenuo je Partizan, ali ne zadugo, Cvitanović. Prosinečki. Marić. Silvio Marić. Ne predaje se Marić do posljednjega toma snage, pa Šarić i na kraju lopta za Partizan. Ilić. Krade mu loptu Šarić. Jurčić, Šarić, kakav je borac Daniel Šarić danas, koliko je oduzeo lopti, koliko je ovakvih teških situacija riješio Cvitanović. Prosinečki, ko će mu uzeti loptu? Mujčin, Krznar, Šimić, preuzeo je Isailovića nakon što je izašao Obradović. Svetičić. Isailović. Ali tu je smireni Šimić, pa onda stiže u pomoć Mujčin. Jurić započinje novu akciju Modrih. Jurčić. Može osjetiti loptu u drugom dijelu i Ladić. Igranje rukom Marića. Sabo. Isailović. Krstajić. Mirno Jurić. Kakav je to žestoki start. Isailovića bio u noge Jurića u trenutku udarca. Upravo je na to spreman stalno. On je na neki način razgradio zagrebačku obranu svojim ulaskom u onoj utakmici u Beogradu. Treba biti oprezan. Služi se svim sredstvima Isailović. Stojsavljević. Drugo ubacivanje iz kuta Partizana. Tomić jasno ide prema toj lopti, Ladić raspoređuje svoje igrače, traži od Cvitanovića i Prosinečkog da se također priključe, da preuzmu ponekoga. Tomić, Stojsavljević, ali ispred njega Jurić. Trinaest minuta je prošlo u drugom dijelu. Svetličić. Ilić. Između trojice, Ilić. Trobok, trobok i neće biti prijetnje za Dražena Ladića. Viduka, Taševski, Mujčin, stiže mu pomoć Prosinečki, ali odnio je loptu Svetličić, Tomić,
U sredini je Ilić, sa strane je Stoj Savljević, tu je u blizini Krznar, čeka rasplet situacije Jurić. Ovo prigode za predah i priključenje, Prosinečki dolazi tu, Mujčin također pomoći obrani. Marić. Prosinečki. Mujčin. Još uvijek Mujčin, pa tu je Ilić. I na kraju prekršaj Mujčina. Marić. Prekršaj Tomića. Još pola sata u Maksimiru, do kraja. Kroacija vodi 4-0, dva pogotka Marića, jedan Cvitanovića, jedan Viduke. I ne treba zaboraviti obranu Dražena Ladića iz 11 terca. Šarić, Prosinečki, Mujčin. Idu u širinu naši igrači, sada pokušavaju maksimalno držati loptu u nogama, kontrolirati igru na taj način, izmoriti, rekao bih, Partizanovu obranu i tražiti prigodu pravom dugačkom loptom za dvojicu najisturenijih naših igrača. Jurčić, Prosinečki, prepušta to Mujčinu. Prosinečki, krasno je prošao Ilića, Viduka, pobjegla mu je lopta s noge. Prekršaj je Krstajića, vidio je to Vesije i vratit će loptu za slobodan udarac Kroacije. Robert Prosinečki, strahovito puno trči, radi danas u ovoj momčadi, možda te lopte ne izgledaju tako precizne i efektne kao što bi se moglo očekivati od takvog igrača, ali Prosinečki je silna snaga ove ekipe. Prosinečki joj je donio jednu sigurnost i ovo je bio još jedan pokušaj Silvija Marića. Prvi ozbiljniji u drugom dijelu. Pogledajmo još jedan put, evo konačno te lopte Prosinečkog. Išla je lopta malo iza leđa, ali još uvijek je to bilo dobro. Rutiner Jurić, pa malo nespretnije Šimić. Ilić. Lopta za Ladića. Bilo je tu igranja rukom Ilića, međutim francuski sudac ponovno ništa nije vidio. Jednog od onih junaka koji su uspjeli doći u Beograd prije tjedan dana sa svojim automobilom zagrebačke registracije, parkirati se pred Intercontinental i koji naravno nije mogao propustiti niti ovu veliku nogometnu noć u Maksimiru. Stjepan Spajić, glavni čovjek hrvatskog dragovoljca. I evo još jednog žutog kartona, to je sa brojem 13 Svetličić. To je treći žuti karton Partizanovih igrača, požutili su još Sabo i Tomić. Prosinečki. U rolanju je vjerojatno prvak svijeta. Jurić. Šarić. Dalje napad Kroacije. Krasno se oslobodio Marić, Saba, Marić. Dobra reakcija Volića. Sabo, pritišće Mujčin. Koče u sredinu, prije do lopte Jurić. Prosinečki, može biti opasno, to je njegova pozicija. Prosinečki odlučuje se za Cvitanovića. Cvitanović, oštra lopta u sredinu, Viduka i Viduka promašuje. Viduka promašuje, 19. minuta drugog dijela. Ali lijepa akcija u tri poteza. Vidjet ćemo je još jedan put Marko Viduka, 22-godišnjak.
Velika zagrebačka investicija koja se potvrđuje u ovoj utakmici nakon onih promašaja u Beogradu. Jedan pogodak i ovdje još jednom sjajna situacija za novo upisivanje na listu strijelaca. Marić. Jurić. Poigravaju se sada zagrebački dečki s Partizanovcima. Jednostavno im skrivaju loptu, ne daju je nikako. Sabo. Tomić pa Jurčić. Jurić i povučeni Krznar. Svetličić. Trobok. Stoj Savljević. Ide prema njemu Jurić. Još jednom posljednji čovjek zagrebačke obrane na pravom mjestu. Prepune su tribine novinara. Još jedna zamjena u Partizanovom sastavu. Dragan Stojsavljević, 23-godišnjak, izlazi, a ulazi sa brojem 10. Zoran Čirić, još jedan igrač sredine terena. Ilić, Čirić i Sailović, trojica su igrača koji su ušli. Izašli su Vukićević, Stojsavljević i Obradović. S tri osvježenja prije tjedan dana, Tumbaković je vratio svoju momčad u igru. Ovdje za sada, nakon dvije zamjene, to nije uspio. Nadajmo se da neće ni sa trećom. Dvojica su igrača oko njega i onda Šarić kao treći osigurač. Ladić. Cvitanović. Cvitanović, vidjeli slobodnog Marića. Šarić. Krstajić. Tomić. Svetličić. Trobok. Bulić. Isailović. Bulić i Šimić. Prosinečki. Jurčić. Šarić. Zabavljaju se tribine poznatom olom. Vesele se, imaju razloga. Ovo je noć koju će sigurno svi pamtiti. Cvitanović, ali u zaleđu Viduka. 23. minuta drugog dijela. Još uvijek je velikih, velikih nedostižnih za Partizan. 4-0. Čini se da Marijan Vlak također priprema jednu zamjenu u svojoj momčadi. Za koji trenutak vidjet ćemo za koga se odlučio. Vjerojatno će povući ili Prosinečkog ili Mujčina, koji su doista najviše radili i pretrčali. Možda će priliku dobiti Brlenić ili Petrović. Mujčin, Marić. Ledi se krv u žilama od povika sa makijevskih tribina. Marić. Majstorija Marića. I bježi lopta sa noge Viduke. Prosinečki. Još nije prošla opasnost. Mujčin, ide prema njemu Svetličić. Ako ništa drugo, treće ubacivanje iz kuta. Prosinečki ide prema toj lopti. Kruno Jurčić poziva nekoga od svojih igrača. Pripremljen je, čini se, Vlado Petrović. Vladimir Petrović dobiva priliku u jednoj europskoj utakmici. Izaći će Silvio Marić. Izaći će Silvio Marić. Veliki trkač, radilica, dvostruki strjelac i zasluženi pljesak. 22 minute prije kraja. Zaslužuje ovacije. Bravo Marijane, bravo Vlak. To je pravi potez. Treba sačuvati Silvija Marića i dati mu prigodu da ga se nagradi za ono što je uradio u ovoj utakmici. 68-9 minuta, nije stajao, dva puta je matirao kralja i Mara, kako ga zovu prijatelji, jedan je od junaka. Čestitke zaslužene Marijana Vlaka. Evo situacije pred vratima, može biti opasno. 5-0! Igor Cvitanović! Školska fina akcija, 5-0! 24. minuta drugog dijela, Cvitanović se pridružuje Mariću. Povrat.
Šuta lopta, kažu nogometni stručnjaci, pola pogotka. Ovo je cijeli Igora Cvitanovića. Marić Cvitanović, Viduka Marić Cvitanović. Hvata se za glavu, Dražen Ladiš, kao da ni sam ne vjeruje. Je li ovo istina ili ovo najljepši nogometni san u Maksimiru? 5-0, takvu pobjedu Kroacija protiv Partizana još u povijesti nije napravila. Krznar preskočio je loptu tamo, Vlado Petrović je onda silovito Igor Cvitanović. Partizan ima na vratima kralja, ali Kroacija ima u svojim redovima kneza Igora. Dva puta Cvitanović, dva puta Marić, jedan put Viduka za 5-0, za potvrdu igre Kroacije za peticu. Ilić. Za kratko samo Šimić. Sabo. Tomić. I to je prekršaj Petrovića. Ne znam da li Robert Prosinečki i Marić igraju sportsku prognozu ili eventualno kladionicu, ali još uvijek u ušima odzvanja Prosinečki, njegova prognoza 5-0, daćemo im 5 komada. Izlazi Edin Mujčin, strijelac, asistent za prva dva pogotka. Ulazi Zoran Brlenić, staje na loptu, što nam se kaže, Marijan Vlak u sredini sa dvojicom jakih igrača. Odmorio je dva velika trkača, dvojicu nogometaša koji su strahovito puno toga ugradili u ovu veliku Kroacinu pobjedu. Petrović. Prekršaj Saba. Evo Petra Todorovića, navijača Kroacije koji živi u Beogradu i koji je zgodno primijetio 7 godina postojim i živim samo za taj trenutak da vidim tu pobjedu. Bio je jasno na utakmici u Beogradu, ali je na Kroacijin poziv došao i ovdje u Zagreb. Plače, ima razloga, ali veselit će se, to su suze radosnice. Viduka. S njega je Bolić. Prekušaj. Izmiješane emocije na maksimirskim tribinama. Vukovar, Vukovar, Hrvatska, Hrvatska. Kroacija je simbol svega toga u ovoj utakmici. Znamo to i podvlačimo cijelo vrijeme. Svetličić. Jurić. Krznar. Krasna lopta za Petrovića. Petrović je Cvitanović. Ovo povrate lopte za njega i nesporazum sa Vidukom. Brlenić. Krznar. Ali već prije toga je Vesije označio prekid. Da vidimo, to je žuti karton za još jednog igrača u Partizanovoj momčadi. Je li to igrač sa brojem 22? Mislim da je to Saša Ilić. Šimić nema zaleđa, tu je Petrović. Petrović koji je unio svježinu jednu igru momčadi Kroacije u sredinu i šteta što ta lopta nije došla do Viduke. Čirić. Je to prekršaj Krznara.
Svetličić tamo namješta tu loptu za slobodni udarac, postavio je Ladić za svaki slučaj dvojicu igrača u obrambeni zid. Još su četvorica igrača u crno-bijelim majicama ispred njegovih vrata. Treba sačuvati koncentraciju do kraja, još se ima puno igrati, još punih 15 minuta, ako je moguće sa nulom potući Partizan. Svetličić pogodio je tamo obrambenom zidu Cvitanovića. Taševski. Jurić. Ponovno Taševski. Šarić i Ilić. Krstajić. Mirno može da lopte Jurić. Stjepan Tomas izlazi, još jedan strijelac, Marko Viduka. Evo pljeska iza njega, evo zaslužene čestitke i nagrade za ono što je pokazao u ovoj utakmici. Teška situacija, treći pogodak, pogodak koji je Kroaciji otvorio širom vrata ka Newcastlu i zapečatio sudbinu Partizana. Gašpar i Renato Jurčec, i Ozo Gašpar jedan od onih koji nedostaje zagrebačkom sastavu. Zukavinu još uvijek je njegova noga pod rehabilitacijom. I evo još jednog slobodnog udarca, opet se vraća na pozornicu Vesije. Nismo ga spominjali desetak minuta, ali kao da ne može, a da ne bude u središtu pozornosti. Slobodan udarac za Tomića, prisjetimo se one situacije u Beogradu. Vrlo dobar izvođač ovakvih prekida, ali Ladić je pravi vratar, pokazao je to upravo u toj utakmici. Tomić i Prosinečki će sve to raščistiti. Trobok. Svetličić. Trobok. Jurčić se malo tamo otkliznuo, pa onda Ćirić i stigao je sve na vrijeme, ipak raščistiti Jurić. Petrović. Ilić. Šimić ne ispušta iz pogleda nijednog trenutka i Sejlovića. Još jedan prekršaj, dosta žestoki Saba nad Petrovićem. Šta je dobra prilika za jedan mali predah Vladimira Petrovića, nismo mogli vidjeti u prvoj utakmici jer je imao žute kartone još iz prošlogodišnjih nastupa Segeste u Intertoto kupu, ali ovdje danas je dobio prigodu Marijana Vlaka i za sada pokazuje da je s razlogom u momčadi. Krznar, Jurić, Šimić. Trojicom napadača pokušava Tumbaković sada ugroziti zagrebačka vrata, ali time se otvara i prostor pred njegovim vratima. Petrović, Sabo odnosi tu loptu, Tomić. I tu je Šarić, Prosinečki. Dobra zamisao, ali nije došao do lopte Brlenić, još uvijek Prosinečki. Krznar. Brlenić. Prijaka lopta za Krznara. Svetličić. Ćirić. Ne da proći Tomas, ali pomaže malo Vesije. Ilić će sada preuzeti zadaću tog slobodnog udarca, već je izveden Trobok. Ilić. Prati ga Krznar. I odnosi loptu, Prosinečki. U sredini je Petrović. Vidi ga jasno, Prosinečki, Petrović, ali neoprezan. Krstajić. Pa za kratko Tomas. Krenje rukom Saba, pušta to francuski sudac. Ljubić.
Jurić. I evo prekršaja Ilića. Još jedna prigoda za predak zagrebačke momčadi. Petrović, vidite i sami posjed lopte, 56-44, Kroacija je dominantna i u tom pogledu. Intervencija Bolića, Jurčić, Jurić, Ilić, Trobok, Svetičić ima dosta prostora tamo na desnoj strani, ali nema nikoga pred Ladićem na našu sreću. Šarić, prekršaj Ilića. Jurić. Šimić. Petrović, Brlinić. Vješto naši igrači u sredini sada skrivaju loptu, čuvaju i kradu vrijeme. Šarić. 10 minuta ostalo do kraja. Šarić. Prekršaj Krstajića. 45 puta su u prvenstvu bivše Jugoslavije igrali Dinamo i Partizan. 30 puta je pobjedio zagrebački sastav, Partizan 9 puta, 6 puta je bilo neodlučeno. Ponovit će još jedan put rekordne pobjede, 4-0, 5-1, 4-1, nikada 5-0 nije bilo. I zato nam je ova pobjeda još draža i još milija. Cvitanović, je tu uz njega Bolić, Sabo. Otkada je Brlenić preuzeo Tomića, nestalo je Partizanove igre na sredini, uglavnom se pokušava ovako sa boka i sa Ilović. Svetličić, ali stići će to jasno na vrijeme, Jurić, i da vidimo, to će biti i prekršaj Svetličića. Ili ipak ne, pokazuje Vesije, samo lopta sa strane. Slobodan udarac za Tomića. Velika je gužva pred vratima Dražena Ladića. Samo je Brlenić ispred Tomića. I dobro se ipak završilo. Dobro se sve završilo, ali ne bi Vesije bio Vesijer kad ne bi pronašao neku novu mogućnost za beogradski sastav. Treće ubacivanje iz kuta. Sporo teče vrijeme i u svečanoj loži, ali nema razloga za zabrinutost. 5-0 je rezultat koji nitko ne može nadoknaditi protiv ovakve Kroacije. Treće ubacivanje iz kuta za Tomića. Nije bilo niti potrebe za intervencijom Dražena Ladića. Podsjetimo se još jedan put zagrebačkih nastupa u Kupu prvaka. Konačno smo razbili taj peh neuspjeha prvog kola. 58-59. Zagrebački sastav ispao od Dukla iz Praga 2-2 i 1-2 u uzvratu. Pa onda 82-83. Zaustavio ih je Sporting iz Lisabona. 1-0 bilo je ovdje na Maksimiru. 3-0 u uzvratu. Sjećate se, vjerujem, sva tri pogotka postigao je Oliveira. I onda 93-94. Kroacija je prošla
Toftu sa 11-0 ukupno i onda posrnula protiv Steaua. Sada smo došli do Newcastle, Newcastle koji je, kao što vjerujem i sami znate, u silnim problemima sa svojim sastavom. Prodali su prije dva dana Lesto Ferdinanda, Tottenhamu ozlijedio se Alan Shearer, dvojica njihovih najisturenijih, najboljih napadača, izvan momčadi su i Kenny Dalglish je u silnim potragama. Do petka mora prijaviti igrače za nastup u Ligi prvaka. Vidjet ćemo koga će kupiti. U svakom slučaju, sada se otvaraju mogućnosti za Kroaciju i u toj utakmici, a to znači da bi zagrebački sastav ušao u Ligu prvaka, što bi bio pothvat nad pothvatima. Ako pak i Kroacija ne uđe, u to osiguran je nastup u Kupu UEFA. Kroacija će tamo biti jedan od nositelja i dobit će vjerojatno u tom prvom kolu nešto lakše suparnika. Sve je to, dakle, krasna najava jedne divne nogometne sezone. U nas se Hajduk je već prošao, Zagreb ima solidnog suparnika, mislim da ga također može proći u Kupu kupova. I nogomet se s pravom vraća na ove prostore i izazivlja oduševljenje. Brlenić, ali bio je tu prekršaj Jurčića. Isailović, Ilić, posljednjih 5 minuta u Maksimiru, Tomić. Dođite nam opet, dođite nam opet. To je odjek maksimirskih tribina, Svetičić, Robert Prosinečki. Ne odustaje cijelu ovu utakmicu. Partizanovci su vjerovali da na njemu mogu graditi svoju taktiku, da Robert neće fizički izdržati ovu utakmicu, ali uspio je i dokazao da je bio pravi potez njegovo dovođenje u Maksimir. Četvrto ubacivanje iz kuta za Tomića. Jurić. Vjerujem da ima još snage za ovih 5 minuta za finu završnicu zagrebačkog sastava. Petrović. Stiže mu pomoć Šarić. U sredini je Cvitanović, na drugoj strani Prosinečki. Prosinečki, ispred njega Trobok. Prosinečki, dolazi Brlenić i poteze više Roberta Prosinečkog. Trobok. Svi su već fotoreporteri, kamermani dole, pored Marijana Vlaka, pored klupe zagrebačkog sastava. Strpit će se još 5 minuta, onda će početi to veliko, veliko slavlje. Petrović. Fini ulazak u napad. Dodavanje Šimića. Šteta što ova lopta nije prošla do Cvitanovića. Tomić. Krstajić. I lopta u lukama Ladića. Krznar. Prosinečki. Jurčić, Brlenić, Petrović, prati ga Bolić, tu je i Krstajić, ima obstrukcije, Tomić, Svetličić, predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora i vodeći ljudi Kroacije. Opasna situacija pred zagrebačkim vratima, ali raščistio je sve Stjepan Tomas i da vidimo što pokazuje Vesijer sada. To će biti lopta za Dražena Ladića. Isailović je bio tamo pred vratima. Pogledajmo još jedan put. Trobok ubacuje. Isailović, zasmetao mu je Tomas i ostaje 5-0. Puno je jasno. Oni koji su željeli vidjeti ovu utakmicu uživo, ne propustiti ovaj spektakl, vjerujem da nisu zažalili čak i oni koji su skupo platili ovu utakmicu, odnosno kartu pred sam početak. Neslužbeno na crnom tržištu cijena je dostižala i 100 maraka. Prosinečki. Jurčić. Jurić. 44. minuta je u tijeku. Brlenić, Jurčić, Šarić, Tomas, Ladić. Bolić ispred Cvitanovića. Taševski. Rekli su da je sa Sabom i njim Partizanova obrana jača 40%. Oni su u 40 minuta primili 3 pogotka. Jurić,
Brlenić. Šarić. Šimić. Šimić, Petrović je bio u zaleđu. Cvitanović je također malo požurio i propala je možda još jedna lijepa prigoda. Jasno je da traži do zadnje sekunde agresivnost Marijan Vlak, evo jugoslavenskog predstavnika u Republici Hrvatskoj, Veljka Kneževića. Odbrojavamo posljednje sekunde u Maksimiru, za koji trenutak isteći će onih 90 minuta. Konačno zadovoljstvo na licu Marijana Vlaka. Velika pobjeda. Pobjeda koja će obilježiti njegovu karijeru. Sasvim sigurno on je na početku svog trenerskog nogometnog puta kao prvi stručnjak. Bio je puno godina pomoćnik, ali ovo je pobjeda koja će ga svrstati u velikane zagrebačkog sastava. Još jedna opasna situacija pred vratima. Petrović i intervencija Kralja. Dobra zamisao Petrovića. Vjerovao je da će Kralj možda krenuti u sredinu na tu loptu. Pokušao ga je iznenaditi sam. Jurić. Cvitanović. Cvitanović, sakrili su modri dečki loptu, jednostavno ne dopuštaju Partizanu da dođe do nje, od noge do noge. Tko će na kraju uzeti u ruke, tko će imati to zadovoljstvo da je odnese možda čak i prije od francuskog sudca. Tamo to bude najdraža uspomena vjerojatno na jednu od utakmica koja će obilježiti karijeru svakog od ovih 18 igrača koji su bili službeno u zapisniku. 47. minuta je u tijeku. Jurčić. Petrović i Sabo. Ilić. I već je bio tamo u zaleđu Čiriće, vidio je sugestiju sa strane Vesijer, ali pušta igru dalje. Bolić. Ilić. Ali četvorica su igrača, već oko njega nema drugog rješenja, mora lopta malo u pozadinu. Isailović. Čirić ide na prvu vratnicu, Isailović, može biti opasno. Ilić, Ilić i dobro je, promašio je. Ilić malo je stala, već zagrebačka obrana opustila se, čekala posljednji sučev znak, 47 minuta će isteći za koji trenutak. Pogledajmo još jedan put. Ilić. Ladić je krenuo u pravu stranu, ali da je ta lopta išla u vrata, bilo bi je teško dostići. I ovoga trenutka kraj. Kraj, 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 kraj. Pet puta kraj u Maksimiru za 5-0. Za čestu, veličanstvenu, predivnu pobjedu zagrebačkog sastava nagrađenu od prepunih maksimirskih tribina, ali vjerujem i od svakog Hrvata u domovini i iseljeništvu. Marić, Cvitanović, Viduka, Marić, Cvitanović, petorica onih koji su samo upisali svoje ime na listu strijelaca, ali 18 igrača sa svim stručnim stožerom koji će zauvijek biti upisani u povijest zagrebačkog kluba. Slavit će se dugo ove noći, jedna će se modra rijeka vjerojatno sliti prema ulicama i središtu Zagreba zajednički da proslavi ovo što se dogodilo ove noći ovdje, jer ovo je jedna od onih sportskih večeri u kojima ni jedan sportski prijatelj ne može ostati ravnodušan.